pozdrav, dragi moji. Ako iole pratite recepte na internetu, pogotovo možda i one viralne, popularne, sigurno ste barem jedan put vidjeli recept za TikTok pastu. Vrlo popularan upravo na toj društvenoj mreži, gdje u stvari prilično nevjerovatno izgleda da se samo od tri sastojka vrlo brzo može napraviti ukusan umak za tjesteninu. Idemo to danas napraviti, znači TikTok pasta. U stvari se radi o tjestenini u umaku od šeri rajčica i od feta sira. Ovaj recept inače radi se u pečnici gdje se to sve skupa peče onako nekakvih pola sata. Mi ćemo to danas još ubrzati, sve skupa skratiti i napraviti sve to uz pomoć Tefalove Easy Fry friteze na vrući zrak. Jer tako će nam sve biti još brže gotovo s obzirom da pečnice na vrući zrak to naprave naravno puno brže upravo zbog te svoje funkcije vrućeg zraka. Idemo mi odmah napraviti ono što moramo. Ova pečnica na vrući zrak ima u sebi ovu jednu rešetku na kojoj se inače, kada se bilo što radi u njoj, mogu pržiti i komadi mesa, povrća, čega god se možete sjetiti, a ova pečnica također ima i funkciju grila, pa je onda ova rešetka savršena stvar. Za ovaj recept to nam ne treba, zato što ćemo sada u košaru naše friteze odmah u startu staviti šeri rajčice. Evo ih ovdje, vidite da ih imam i manjih i većih, to je u stvari kombinacija koktel šeri rajčica. Znači, samo ih stavimo na dno košare friteze na vrući zrak i odmah sada u startu malo ih pouljimo sa maslinovim uljem. Sve skupa ću malo začiniti mješavinom mediteranskih začina. Stavit ćemo malo soli, da ne boli. Stavit ćemo malo papra. U stvari začiniti možete sa onim začinima koje inače najčešće koristite u svojoj kuhinji. Sada kada smo sve začinili, samo se lagano sve izmiješa. Ako vas zanima količina, inače u svim tim TikTok receptima se najčešće koristi oko 400 grama šeri rajčica. Ali tu isto možete biti malo fleksibilni, pa ako nemate baš 400, bit će dovoljno možda i 300 grama. To ćete već sami procijeniti. Uglavnom, kada izmiješamo rajčice, odmah uzimamo feta sir, znači jednu kocku feta sira i obično u ovom obliku imate feta sir za kupiti u svim trgovinama. I feta sir stavimo preko ovih rajčica koje smo već prethodno promiješali. Sada ćemo i feta sir još malo začiniti, znači posipati maslinovo ulje po njemu. Pa opet mješavina mediteranskih začina. Koja je to mješavina? Pa obično tu bude kombinacija majčine dušice, origana, možda malo ružmarina. Kao što sam rekla, možete i bez toga, ali bit će jelo ipak ukusnije nego da sad samo stavite papar i sol. Radimo jelo sa rajčicama, a rajčice nepogrešivo dobro idu uz svježi bosiljak, pa ćemo malo i natrgati svježeg bosiljka unutra. Možete ga i nasjeckati, ali evo, nema potrebe, vrlo lako se može ovako i prstima samo staviti unutra. I to je to. Možemo početi pripremati, peći, kuhati, kako god hoćete naš umak. Vraćamo fritezu, odnosno košaru fritezu unutra. Znači, peći ćemo na funkciji air fry na 200 stupnjeva, to nam je već dalo po defaultu. I što se vremena tiče, smanjit ćemo vrijeme na 15 minuta. To je to, jednostavno kliknemo da krene i 15 minuta smo mirni. Za tih 15 minuta koliko treba da se naš umak od rajčice i feta sira napravi, moramo skuhati tjesteninu. Vrsta tjestenine ovisi o tome šta najviše volite, meni ovakva jela nekako najlogičnije paše, evo vidite, ovakva tjestenina, to su linguini, znači jako, jako tanki rezanci. Moramo sad samo skuhati tjesteninu, tamo dovoljno vremena za to, to prije će se tjestenina skuhati ako nam je voda za kuhanje tjestenine već prethodno zagrijana, što meni jeste, jer imam Tefalovo kuhalo za vodu, koje kada zagrije na određenu temperaturu, a ovdje konkretno na 100 stupnjeva, tu temperaturu može i zadržati onoliko dugo koliko vam treba. Znači, voda nam je zakuhala, možemo skuhati tjestenine. Vodu ćemo samo malo posoliti, kako bi nam tjestenina bila naravno boljeg okusa. I odmah u ovom trenu možemo je staviti kuhati, jer voda je već kipuća. Lingvine ćemo kuhati ovako dugačke kakvi jesu. Sačekati samo par minuta da se oni malo opuste kako bi nam pali cijeli u lonac za kuhanje
i kuhati ih par minuta dok ne budu al dente. I da vidimo što nam je friteza odradila nakon 15 minuta na 200 stupnjeva. Mislim da to izgleda upravo onako kako sam gledala na tim TikTok videima. Feta se fino ispekla, rajčice su fino popustile, vidite i sami da je po boji savršeno. E sad, moramo napraviti umak. Znači, uz pomoć jedne špatule krenemo sve skupa miješati. S obzirom da nam se i rajčica i feta sir su se lijepo ispekli, uopće nije problem spojiti ovo u umak. Evo ja sam onako prilično iznenađena jer nisam ovo nikad radila i bila sam malo sumnjičava, moram priznati. Kako će to sad sve skupa ispasti, ali evo, što duže miješam, ispada sve bolje i bolje i stvarno se lijepo povezuje u umak. Miješat ću tako dugo dok mi se sve rajčice onako ne spoje sa feta sirom. I sada samo na ovaj umak moramo staviti tjesterinu koju smo skuhali, znači evo naši linguini, idu unutra. Stavit ću malo pomalo, ne odjedanput, čisto da vidim kako će mi se tjestanina povezivati sa svim ovim. I sada opet pomiješati. Jo, miriši predivno, moram vam reći, stvarno, onako, savršeno, evo ga. Pomiješam, vidim da ima dovoljno umaka, znači još malo tjestanine ćemo staviti. I sada je vrijeme da to u stvari poslužimo, evo čisto da vidite kako to izgleda kada se sve ovako lijepo izmiješalo. Moram priznati da mi boja baš ne izgleda onako obećavajuće i divno, ali to je zato što se rajčica raspala, feta sira je bilo dosta i to onda evo u kombinaciji se dobije upravo ovako neka bojica. Ali mi ćemo to sve skupa još dodatno uljepšati tako što ćemo staviti malo svježeg bosiljka gore. Jer sa svježim bosiljkom pa život je jednostavno ljepši i jela nas puno ukusnija i ljepše mirišu. Evo ga. I odmah evo čim smo ga stavili, jelo izgleda puno ljepše. Miriši prekrasno, vrijeme da to sve skupa i probamo. Jako je jednostavno. Ja mislim da će ovo nama postati ono jelo broj 1 ovoga ljeta, zato što kapro jako je brzo gotovo. Uz pomoć ove friteze mi smo to pripremili u doslovno 15 minuta. Koliko je friteza pekla, za to vrijeme kuhala se tjestenina i evo doslovno još minuta dvije da smo sve to spojili u umak i složili u kompletan gotov. Ja se nadam, ljudi dragi, da vam se svidio ovaj recept, meni doista jeste, radit ću ga jako često. Naravno, kada napravite, uživajte u finim okusima ljeta i budite uz nas i neki drugi put. Bok svima, vidimo se!